Pa imam jedno dijete, a voljela bih da imam dvoje, čisto iz razloga što sam i ja odrastala sa bratom i znam koliko to znači. Tako da još uvijek jedno. Najvažniji faktor da bi pristala da imam još jedno dijete, vjerovatno bi bio prije svega stabilnost veze u kojoj jesam i razumijevanje i vjerovatno zajednički pogled na odgoj djeteta. A ne mogu nikako zanemariti ni ekonomsku stabilnost koja je neophodna jer imam jedno dijete i znam koliko košta i ono sve što ide prije vrtića, njega djeteta i vrtić i škola, tako da kad to pomnožim sa dva, prilično je bitna i ekonomska stabilnost. O osuđivanju drugih okoline, je li šire i bliže, roditelja ili uopšte partnera koji ne žele imati djecu, poprilično i samo mene, da kažem, vrijeđa, prosto jer u blizini svojoj imam prijatelje koji jednostavno ne žele imati djecu ili možda još uvijek ne žele imati djecu. I čini mi se da naša sredina još uvijek nije odmakla dovoljno, da kažem, u tom nekom progresivnom pravcu. I još uvijek imamo pitanja kad ćeš imati djecu, prije toga kad ćeš se udati, kad ćeš se oženiti. Tako da mislim da nismo u velikoj mjeri odmakli, nažalost, jer to se još uvijek događa kod nas.